Sportska pauza. Pauza u okviru sporta nedelje. Dobar dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u još jednu epizodu Sportske pauze. Naš današnji gost napravio je transfer vrijedan 8 miliona eura. I to ne bi bilo ništa čudno, s obzirom da je nogometni agent, da on ima samo 26 godina. Molim sve u studiju da velikim pljeskom pozdrave Đenisa Mujčića, najmlađeg sportskog menadžera u povijesti. Dobar dan, hvala lijepo. Đenise, dobar dan. Dobar dan. Za početak sve pitam kako su, ali tebe neću jer vjerujem da si dobro, zato što si prije samo par mjeseci prodao igrača Stipu Bilka za 8 miliona i time napravio drugi najveći transfer u Hajduku. Tako je. Tako je. Kako se osjećaš? Kako je došlo do toga? Sve super. LA je pratio Stipu skoro godinu dana. Imali su veliki interes i prije toga, ali nismo mogli zatvoriti taj transfer. Tako da i na zimu je došla prilika u prosincu i realizirali smo to, zatvorili na trostrano zadovoljstvo. Agent, igrač, klub, to jest igrač, klub i agent, tako da fantastičan posao, što se i sad pokazuje kada je Stipe Oleju presretan, zadovoljan, napreduje, što je najbitnije za mladog igrača. I ti si nedavno bio u Eleju i provjerio da, kako je to? Već sam dva put letio, bio sam kod Stipe, jer taj proces prilagodbe je najteži, tako da, ali evo, njemu nije bio, tako da ispostavilo se da je sve perfektno. Odlično, a daj nam reci kako je to sve krenulo. Je li to ona klasična priča, igrao sam nogomet, nisam bio najbolji, ali sam vidio da je tu zarada, pa sam uzeo najbolje i odlučio. Pa uvijek smatram da ako nešto ne radiš 110% i ako nisi uspješan u nečemu, na toj razini, najvećoj, ajmo reći, onda ne radiš. Tako da nisam bio najuspješniji u nogometu, igrao sam prvu juniorsku, treću seniorsku, poslije niže lige, završio sam faks i otvorio sam agenciju. Sad imam 29 igrača, najvredniji je Stipe Bjuk, igrač Los Angeles. Ok, a u kojim su oni klubovima, gdje igraju? No, imamo u mlađim selekcijama Hajduka, Dinama, Lokomotive, prvom momčadi Maribora, LA-a, Lokomotive. I koji je sljedeći najizgledniji transfer? Ibrahim Aliju iz Lokomotive, definitivno. Ok, jel se zna gdje bi otprilike mogao otići ili nam pa ima dosta zainteresiranih klubova, tako da vidjet ćemo. Ok, vjerujem da je tvoj posao vrlo individualan, zahtjevan. Pa često mijenjaš lokacije. Gdje imaš neke bazične urede, bazična tržišta? Gdje imamo svoje urede u Ljubljani, Budimpešti, Beču, imamo i partnere s kojima radimo, scout. Ima nas 11 zaposlenih, tako da jedna mlada agencija. Volim davati mladim ljudima šansu i ja sam po sebi mlad, tako da to je logično. A kako izgleda tvoj radni dan? Pa, 50 do 100 poziva, briga. Tuđe brige su moje, ali to su nekad slatke brige, nekad su malo onako. Tako da zahtjevam posao koji iziskuje puno vremena, puno strpljenja. I tako da, evo, na kraju, najljepši su ovi uspjesi, kao što je transfer Stipe Bjuka. Da, pročitala sam da je trenutno 150 nogometnih menadžera u Hrvatskoj, nešto više od 70 agencija. Pa što bi ti preporučio ljudima koje zanima tvoj posao, koji jednog dana žele možda biti menadžeri, ne vjerojatno tako mladi, kakva je konkurencija, kako se ti razlikuješ od svoje konkurencije? Da, smatram da ja sam, naravno morate imati određene kvalitete, određeni talent, za biznis, za ekonomiju općenito, za nogomet, prepoznati talenta igrača. Ja sam više baziran na mlađe igrače. Tako da, ali rad je karakter, najbitnije što trebaš imati da bi preživio, da bi uspio. I nemilosrdna je konkurencija. Svi se žele baviti, jer ovaj posao onako ima svoje neke prednosti koje su čarobne, tako da. Ok, i ti dođeš na utakmicu i skautiraš. I kako znaš da je Stipe odličan igrač, najbolji? Pa prepoznaš, osjetiš. Imam, kao što sam rekao, imam 11 kolega, partnera, zaposlenika koji mi pomažu, s kojima zajedno to sve donosimo odluku i na kraju odlučimo što je za nas. Pokušamo ispregovarati tog igrača, uvjeriti da smo mi najbolji za njega, da ćemo ga najbolje voditi u karijeri, najbolje korake mu savjetovati i na kraju ih ostvariti. Tako da, negdje uspijemo, negdje ne, pa. Reci nam, kako se Stipe snašao u LA-u? Hollywood, svi sajnovi, celebrity, mene evo, to zanima. Evo, ko što vidite na prvoj njegovoj utakmici, Owen Wilson, čak je tražio da se slika s njim,
i na hrvatskom je čak sin Owena Wilsona, mislim da je sin. Čekaj, Owen Wilson je tražio da se slika sa da. Bilkom ili ja mislim da je od Owena Wilsona sin, čak mu je rekao na hrvatskom zdravo, što ga je iznenadilo. Opuštena je atmosfera, opušteni su ljudi općenito u LA-u, nema nekog pritiska, točno se osjeti kad dođete i Stipe je prelijepo. Ne mogu. Ali druga vremenska razlika, kako je, je li mu totalna promjena? Koliko se vi često čujete prvi, sad? Pa svaki dan. Svaki dan. Jer smo i prijatelji, nije samo poslovna neka. Je li to bitno? Jako je prijateljstvo bitno. U tom poslu? Jako je bitno. Bitno je da taj cijeli odnos ima, kao što ulica jedna ima dva smjera, tako i odnos. Da smo jedan drugom podrška i da razumijemo jedan drugog i nije to samo poslovni odnos, tako da više sigurno, faktora. Sigurno, ako se odlučio za tebe od svih drugih menadžera i ti si najmlađi, znači da ti u potpunosti vjeruje, pogotovo sa svojom karijerom, što da. Je onako. Tata mi je njegov dao povjerenje, tako da je napravio dobru procjenu. Mene zanima, kada si preuzeo Stipu Bilka, on je trebao otići u Dinamu. Kako si ti napravio da on i dalje ostaje u Hajduku i kako si Jakubušića nagovorio da na kraju ode za LA, budući da je bio baš njihov najveći dragulj? Da se vratimo kad sam preuzeo Stipu, pa to su bili neki novinski natpisi, ali od početka, čim sam prvi put sjeo sa Lukšom Jakubušićem, predsjednikom Hajduka, osjetio sam energiju, viziju, nešto drukčije. Bio je sam u klubu kad sam došao. Klub nije bio baš dobroj situaciji, ali osjetio sam nešto, ne mogu opisati i nisam pogriješio. Tako da je došlo i do transfera. Nije nam bila intencija odvesti Stipu Bilka u Dinamo, niti bi to Stipe želio. Želio ostati u Hajduku i cijeli tijek pregovora je išao prema tome da potpišemo ugovor u Hajduku. Tako da smo uspjeli i na kraju se realizirao transfer u LA. Znači Hajduk iznad Dinama, ali ne iznad LA-a. Pa nije, Stip je tako. Tako da je, u principu je Hajduk, njemu je Hajduk u srcu. I dan danas gleda utakmice Hajduka, prati i juniore čak, tako da veliki je fan Hajduka. A ti? Hajduk ja? Ili Dinamo? Teško odgovori. Za svoje igrače. Za svoje igrače, di god bili. Tako je, di god bili. Svaka čast. Jenice, hvala ti što si bio naš današnji gost. Vrijeme je isteklo. Želim ti puno sreće u daljem poslu, a vi, dragi gledatelji, budite s nama i idući tjedan, kada nam netko drugi dolazi u goste. Pozdrav iz LA-a i gledajte Sport Nedjelja.